Nova afera u Segetu pokraj Trogira. Općinska oporba upozorava na neodgovarajuće sanitarne čvorove kojima se koriste djeca u, kako tvrde, ilegalnom vrtiću. Zbog požara koji se dogodio prije 3 mjeseca, vrtički objekt je zatvoren, pa je 80-ak djece smješteno u zgradi općine. Od ranog djetinjstva uz bok političarima, segetskim mališanima vrtić je zgrada općine. Ovdje su privremeno, ali fotografije sanitarnih čvorova koje koriste zgrozile su Antu Baradu, najglasnijega člana općinske oporbe. Mi imamo ostatke hrane u sifonima i ostale stvari. Znači, djeca nemaju sapu, nemaju toaletni papir. Domesto se vidimo onaj rajd protiv moljaca, ne znam nija čega sve ne. To je djeci na dohvat ruke. Zvao je inspekcije jer se, kako tvrdi, ne poštuju ni sanitarni ni pedagoški standardi. Ovakav je vrtić, kaže, ilegalan. Neslužbeno doznamo da je izašla prosvjetna prije 4-5 dana i da nalazi nisu pozitivni, što je normalno, što očekujemo. Najviše nas je razočarala sanitarna, zbog koje smo najviše ljuti. Mislim da su oni trebali izaći isti sekundu čim su vidjeli o čemu se radi. Međutim, evo, još ne znamo da li su izašli i da li su išta poduzeli. Novi vrtić sufinanciran europskim novcem, otvoren je lani u kolovozu, ali je u srpnju ove godine unutrašnjost uništena u požaru. Do dana danas od nas niko ne zna šta se desilo u tom vrtiću. Vrtić se, doznajemo, obnavlja. I dok radovi ne budu gotovi, djeca, među kojima je 40 jasličara, bit će u zgradi općine, jer alternative nema. U ovoj općini ne postoji ništa što je normalno, tako da je ovo samo jedan u nizu problema. Sramotno, nije u jednoj riječi sramotno. Načelnik je i ovog puta izbjegao kameru, ali nam je u telefonskom razgovoru rekao da fotografije kojima se razmeće oporba ne odgovaraju istini, te kako će se u svoj vrtić djeca vratiti najkasnije do Božića.